Ređe, dijaloška emisija o etičkim vrijednostima islama. U trećoj sezoni govorimo o putevima kojim su hodili Boži izabranici i porukama koji su dostavljali u društvu sa doktorom Nezirom Halilovićem. Čudo petkom u 10 sati. Urednik i voditelj Edin Hamzakadić. Poštovani slušalci Radija Bire, salam i dobrodošli u novo izdanje emisije Čudoređe. Također koristimo priliku poselamiti sve naše gledalce koji nas iz sedmice i sedmice, evo već drugu sezonu za redom, prate ovim našim kazivanjima o Božijim poslanicima. Danas ulazimo u sami finiš kazivanja o Božijim poslanicima, ostalo je svega još nekoliko Božih odabranika o kojima ćemo govoriti u ovoj sezoni emisije čudoređe danas je pred nama kazivanje o zekerija ali i Naravno, sve to obavljamo u društvu sa doktorom Nezirom Halilovićem. Profesor, eselamu alaikum i dobro nam došli. Alaikum salam, rahmatullahi wabarakatuh. Bolje vas našao i salam svim našim dragim i cijenjenim i slušalcima i gledalcima koji su redovno sa nama, koji nam se javljaju i komentarima i porukama i privatnim, dakle i ovdje grupnim. Zahvaljujemo im se na pažnji što su sa nama. Evo, molimo Allah Đalešanu da da bereketa, dakle, i nama ovdje u ovim emisijama, a i njima tako u ovim trenut za koje kažu da su lijepi kao i spoznajama evo koje svi zajedno ovdje artikulišemo. Pred nama kazivanje o Zakrijalih selamu, također poznat Božji poslanik, ali o njemu ne znam da se mnogo toliko govorilo, a s druge strane našim e, Bošnjacima, bosanskim muslimanima, ovo ime Zakrijalih selama je vjerujem i dobro poznato, pogotovo onima koji znaju čitati arapsko pismo jer u većini mihraba naših i drugih džamija nalazi se upravo ime ovog Božijeg poslanika. Pa šta za nas znači Zekerija? Pa Zakirija je dakle upravo to, naš prvi susret počinje upravo tako kako ste lijepo rekli sa Mihrabom, dakle sa onima nadpisom ajetom, dijelom ajeta koji se redovno dakle piše tradicionalno u svim našim Mihrabima, u našim džamijama. Zakirija za nas znači jednog od vrhunskih izvođača Sevdalinke, dakle te jedne autentične naše bosansko-hercegovačke, bošnjačke pjesme koja je Zakirija džedić Rahmetli, tako koji je njegovo tu Sevdalinku, pa dakle i samim tim a, vratio je to staro drevno ime Zekerija u opticaj, učinio ga bliskim nama zato što u to vrijeme mi smo islam prepoznavali, znate, preko imena estradnih umjetnika i samim tim je to hvala Bog pa smo imali jednog Zekerijaha dakle interpretatora muzičara koji nam je sačuvao asocijaciju na Zekerija i Zekerija i Salam je jedan od Božjih poslanika koji su među najbližim Muhamedu i Salatu i Salamu. Samim tim dakle imamo puno više sada i materijala, imamo više i sadržaj nego recimo u ove daleke božije poslanike Kao što su Idris ali Salam Ili Šit i Betullah ali O kojim smo u ranijim emisijama govorili Dakle jako je značajan Tim prije što je naslonjen da tako kažemo Na još jednog božijeg poslanika To je Isa ali Salam Direktno je vezan znači sa njim a, Jedna stvar i druga stvar a, On vam je otac Jahja ali Salama Možemo već najaviti da nam iduća emisija Ako Bog da posveće Jahja ali Njegovom sinu i dakle, to je već jedan moment gdje je čovečanstvo ušlo u današnje granice, gabarite, tokove, gdje ljudi mogu historijski puno lakše prati ranju nego recimo u vrijeme Nuh, ali i Salama, da govorimo o rasporedu kontinenta, gradova ili čega već, dakle gdje zaista nemamo nikakve historijske tragove vezane za to. Zakirija, ali i Salam vam je a, sin dana dakle iz jevrijskog naroda on je jedan od poslanika Benu israila direktno se spominje u kuranu u više kuranskih ajeta za razliku od ovih božjih poslanika koji su spomenuti samo po imenu jedanput ili dvaput vidjeli smo prošli put u slučaju junusa ili još ranije el ili zul kifla i tako dalje kod zekerija i imamo u kuranu čak nekoliko stvari ajeta gdje se spominje čak je ostao sačuvan govor zekerija i salama dakle gospodar svjetova dakle u časnom kuranu na ističe šta je Zakirija ali salam rekao u datom trenutku potomak je dakle Suleiman ali salama direktni potomak, dakle direktna krvna linija i ovo je već slučaj kad se susrećemo sa već poznatom linijom i već poznatom dimenzijom, dakle Zekrija ali i Salama, a, bio je jedan od ljudi koji su čuvali Beitul Magdis, dakle bio je posvećen hramu, odnosno mi bi danas rekli meščidu ili za naše današnje ljude, danas ljudima kad kažete imam poslanikove džami znate, onda ljudi odmah poskoči, čuj kaže koji je jedan od one petorci ili imam kabe recimo, koji je jedan od one, od one petorci mama danas uči i tako dalje. I onda ljudi, imate ih na umri, dakle, možete čuti ljude kako komentaršu koji je učač učio Kur'an, šta je ovo, šta je ono. Dakle, to su ljudi koji su vezani za kabo, vaktovima, koji su vezani za Poslaniku u džamiju. Ili kod nas u džamijama, ako imate više imama, pitaju, a koji je danas na redu? E, dakle, Zekerija ali i selam vam je jedan od božih poslanika, odnosno jedan od sveštenika, jedan od imama, kako god hoćete, dakle, koji su vodili računa o Bejtel Maktisu. I njegova pažnja je bila prema toj prvoj kibli muslimana Bejtel Magdisu Koji još uvijek nije bio razoren Dakle od Sulemana ali Salama do ove tačke Dakle Bejtel Magdis a, čuva Zekerija Dakle obnovljeni hram On vodi računa o svemu tome Ali osim a, čuvanja a, i osim brige O zidovima koja je uvijek puno lakša nego briga o insanima, Zekirija ali i selam vodi računa i o narodu, dakle o ljudima, on im redovno drži hudbe, vazove, dakle vodi i predvodi ih u molitvi i to ćete naći u Kuranu da se jasno ističe. Međutim, ima još jednu dimenziju, a to je briga o siročetu. Odnosno, brige o drugim insanima. I to ne one brige, znate, većina naših slušalaca će dati sadaku nažalost nekada ćete doći u poziciju da oni profesionalni prosjaci kojima moram istaći zabranjeno davati sadaku jer i podstičete na taj kriminal on su organizovana dakle skupina to je jedan način bogaćenja tamo na kraju lanca neko sabiri pare svih ljudi koji daju sirotinja se dakle sadaka se daje sirotinji kome insanjima koje je stid uzeti sadaku i mi svi koji hoćemo dati sadaku moramo prvo pronaći insana koji se stidi preuzeti to a onda naći način kako da mu to dadimo. Što se tiče ovih profesionalnih prosijaka, molim vas, cijenjeni slušalci, nemojte podržavati dakle, taj njihov organizovani kriminal koji je organizovan sa strane, se uvozi, sigurno se zna koga kontroliše i kako ga kontroliše i to je osnovni razlog zašto policija hitira. Dakle, mi imamo ljude koji brinu o drugim ljudima na način da jednokratno ono dadne pa smiri svoju savjest. Ne, Zekirja, se čitavog života brinu o jednom vrlo dragocjenom insanu, a to vam je Merijema čak neki islamski autoriteti će dodati u titulu Ali i Selam, dakle ono idući čak u krajnost, ističući toliko njeni značaj, međutim kod nas u vjerovanju stvar vrlo jasno dakle svi boži poslanici su bili muškarci a žena ne može zbog svoje prirode, zbog svoje konstrukcije, zbog svih svojih obaveza i svega ostalog a, nositi teret poslanstva i teret božih poslanika, mada može biti posebno počašćena a mi ćemo sada to u nastavku ove emisije govoriti i samim tim preko me rijeme, a, Dakle, je bio direktno vezan i za Isa ali Salama, o čemu smo već govorili. Zaista ne možemo možda posvetiti Merijemi jednu posebnu emisiju jer kazujemo o Božjim poslanicima, ali svakako to nam neće biti prepreka da o njoj kazujemo i kazivat ćemo i u narednim svakako emisijama u kontekstu Isa ali Salama svakako. Kako se dalje odvija priča o Zekiriji selamu Koja je bila njegova misija Njegova zadaća i njegova zaduženja? Pa ovdje ćemo morati dotaći jednog lika Dakle Imrana a, Za kojeg je također revizna Zekirija selam Jer Kur'an Kur'anu imate odmah već Treća sura Alu Imran Imranova poroca, Jedna od najvećih kur'anskih sura Kojima se daje u stvari na značaj cijeloj toj a, situaciji Toj životnoj priči Dakle o čemu se radi Imranova žena je bila nerotkinja dakle to je već vrijeme kada jednostavno i dan danas imamo slučajeve kada a, bez obzira na svu želju bračnih parova dakle bez obzira na svu njihovu uzajamnu ljubav alđelešanu pošalje iskušenje pa ne mogu dobiti svoj porod, ne mogu dobiti svoje dijete i oni se snalaze kako se snalaze nose se sa tim iskušenjem kako se nose strašno je to veliko iskušenje kada roditelji dakle kada, kada bračni par želi dobiti dijete želi vidjeti plod svog srca bez obzira na svu njihovu dobrotu i sve što rade jednostavno alđelešanu iz njemu poznatije mudrosti ne dopušta da dakle, ti, taj muškarac i ta žena dobiju dijete. E, tim iskušenjem nisu iskušani samo pod navodnicima obični insani, dakle nismo iskušani samo mi, nego tim iskušenjem su bili iskušani i najveći. Između ostali Zekerija ali i Ranije smo već spominjali u slučaju Ibrahima ali i Salama koliko decenja je trajalo njegovo iskušenje, dakle bez potomstva. A, Imranova supruga je bila nerotkinja. Jedne prilike a, dok je posmatrala dakle dok je bila u dvorištu u baši primijetila je pticu kako hrani ptičar i sad pošto su žene jako emotivne dakle sama ta situacija pogled na pticu koja hrani svoju djecu i tu ptičad je nju toliko raznježila toliko je teško pala da je ona u tom trenutku proučila dovu a To su vam oni trenuci kad se dove prime znate. Pa je zamolila Laha Đelešanu gospodaru da je, da je imeni dijete Pa da, je, da ga i ja zavjetujem I pazite u njihovo vrijeme a, Najveća počast je bila Biti upravo a, Dakle kao recimo danas imam Kabe Imam Haremi Šerifa Imam Poslanikovi Džami Evo ovdje kod nas u Sarajevu Imam Begovi Džami Dakle ta istaknuta mjesta se zamiste imam Bejtul Magdisa imam dakle te, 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 prve kible muslimana, te sve te kuće na zemlji u kucu u Jerusalemu, dakle to je jedna neviđena počast i majka u tom svom prirodnom, da tako kažem u tom prirodnom razmišljanju zavjetuje se i uči gospodaru dovu, e eh, da mi je dijete posvetla bi ga da bude onaj posvjećeno čuvanju harema, odnosno Betul Magdisa. I Allah dadne da se njena dova primi i ona rađa, Imranova žena rađa, dakle, kćerku Merjemu i rađa još i poslije toga još jednu eseju. Ovu eseju će ženti Zekerija Alisala. Djevojica se onako sa žalom, sa čuđenjem se žali pa kaže, ali gospodaru, rodila sam žensko a u to vrijeme kao i dan danas dakle žena ne može biti imam poslanikove džamije žena ne može imam biti hare mi šerifa žena žena ne može biti imam dakle ni begove džamije jednostavno žene žene ne mogu biti imami predvodnici u džamijama Dakle, ne zato što su one manjkave vjere, nego ovdje su, dakle, prevashodno propisi čistoće tehareta, dakle, u prvom planu i generalno to funkcionisanje i briga prema džematu, da ne, naši slušalci ne misli da je neka nepravda prema ženi, ne, ne do nego čisto biološka postavka gdje imam jednostavno mora biti osoba koja 24 dana, 7 dana u sedmici mora biti na dispoziciji džematu. Bilo mobitelom, bilo fizički nije važno kako on mora biti tu jednostavno i to je jedan od osnovnih razloga zašto ne možete naći, dakle, žene i mami, zato žene ne mogu biti Boži poslanici i sve ostalo. I ona se kao malo ono teško je bilo jer je očekivala dječaka pa da ga posvijeti sada da on vodi računa o hramu i da čuva Međutim, a, tu se dešava odgovor gdje se kaže da Allah najbolje zna šta je rodila I tu se ističe jedna rečenica koju su ljudi opet pogrešno razumijeli Olesete dveke ruke onsa i nije isto žensko i muško Sad ljudi ovo misle da je žensko u smislu ono kao manje vrijedno nažalost Što je totalno iskrivljeno mišljenje, čak naprotiv u slučaju Musa ali i Salam i Hidra, kad smo govorili tamo, pa kada se dešava ono Hidro u dječaka, tamo imate govor gdje Allah Đelšanu kaže Allah želi da im da boljeg i da im djevojčicu. Dakle, svaki bračni par koji je dobio djevojčicu, dobio je bolje nego muškarac, muškarca. Svi su zadovoljni, ponosni, naravno, s muškim djetetom i to je u redu. Međutim, djevojčica je, a, osim što je dijete, ona ima još jednu dimenziju brižnosti prema roditeljima koji nosi čitavog života za razliku od većine muških koji jednostavno, dakle, čim se oženi, automatski maltene ne zaboravljaju roditelji i rijetki su rijetki slučajevi da čovjek, dakle, i nakon širenja svoje poroci, uspostavljanja svoje poroci, uspije zadržati kvalitetnu komunikaciju s roditeljima kao što je bilo ranije, za razliku od žena, od djevojaka koje dodatno pojačaju komunikaciju s roditeljima u principu, te kad se udaju i kad, pod navodnicima, kad se smire, kad hajili nađu, dakle, supružnika za cijeli život, onda je dodatno pojačavaju vezu s roditeljima, jer tek tada razumiju svoju majku dakle one dok nisu ušle u brak ne mogu razumjeti majku ni jedna djevojka ovog svijeta tek u braku ona razumije i tu automatski dolazi do prirodnog pojačanja te relacije za razliku od muškog dijela svijeta dakle ona zna šta je rodila i nije isto muško i žensko međutim ima supruga je u dilemi šta da radi kako sada dijete koje je već zavjetovala a nezar je zavjet naši gledaoci i slušaoci trebaju znati da imate jednu posebnu vrstu korbana koja se zove nezar kad se čovjek zavjetuje dakle da će Allah prinijeti kurban u slučaju da bude ovo, ovo nije preporučeno, odmah da vam kažem, ali u slučaju da se neko zavjetovao da će zaklati kurban ako dobije dijete, ako diplomira, ako nešto postigne, on ima obavezu da zakolje kurban i tu vam je sljedeće pravilo, kompletno meso tog kurbana se dijeli, nema trećine za sebe i za svoju porodcu. Sve što ste, znači, cijeli taj kurban se mora podijeliti u sadaku i porodci, u stvari ništa ne, ne ostaje. E ovdje je žena sada svoje dijete ostavila kao nezer hramu i pita Imrana šta da radi i kaže Nezir je Nezir, ona ne, neće predvoditi ljude u namazu, dakle pošto su oni klanjali svoju verziju namaza, a, znamo da je Musa u Ali Salamu 50 namaza naređeno, tako, nego će ona jednostavno biti dio hrama, dakle jednostavno. I tu imate jedan vrlo značajan moment i tu vam Merijema polako s porodcom postaje sastavni dio Beytul Magdisa, odnosno dakle tog svetog područja gdje znamo gdje jedan namaz vrijedi po hadismu Muhammed Ali Salama 500 namaza. Međutim, nedugo i toga me Meremijin baba umire I tu se javlja sad jedna velika Dilema, velika, veliko pitanje Ko će se brinuti O toj djevojčici Koja je sad sastavni dio hrama Nema više babi kao pokrovitelja I tako dalje, kome pripada ta briga I tu sad dolazimo do jednog velikog testa onaj, U kome, u kome a, Se treba odrediti Ko hoće Znate, lako je ljudima dati a, zadaću Koju neće niko pa tu se jedva neko natjera da preuzme tu zadaću. Evo, uzmite samo ove, kako se zove, vijeća roditelja i brojne drugi, pogotovo ako nije plaćena, pazite. Dakle, tu ne možete naći čovjeka koji će preuzeti tu obavezu. Međutim, tamo gdje su velike počasti, tamo gdje su velike privilegije u naše vrijeme, pogotovo gdje su velika novčana sredstva, tamo za ove velike nadzorne upravne odbore, gdje su veliki honorari u pitanju, pa tu vi ne možete doći na red ni za sto godina, znači dok se izredaju svi ovi pod navodnicima preći što u slučaju Merijemije nije bilo nikakvih benefita financijskih, ali bili su počasni u smislu vrijednosti Imrana i u smislu vrijednosti značaja Merijemije i svi su sveštenici, svo osoblje hrama, dakle svi, sva elita njihova željela je da vodi brigu o i Javio se jedan veliki test na koji način će odabrati ko će voditi brigu dalje u nastavku života o Merijemije. Kako ga riješiti? Problemska situacija, Dakle, molim vas, vjera nije dogma, nije samo vjera, znači, reći ću vam naučite na pamet, vjera je razmišljanje, vjera su problemi, realni problemi koje ljudi rješavaju. Pošto su oni bili pisari, pošto nije bilo štamparija, bavili se prepisivanjem Tevrata, umnožavanjem, dakle, stranica Tevrata i Zebura, onda su došli na ideju da baci svoje pisaljke kojima prepisuju znači te vrati ove božje knjige Božije suhofe da ih baci niz rijeku. A pošto su bili duhovnjaci, pošto su to toliki velikani, da tako kažem ulema ili, ili kutpovi ili evlije ili kako god da ih nazovem, dakle onda su dali sljedeći, sljedeći izazov čija pera krenu u niz vodu, dakle oni otpadaju, čije pero krene uzvodu on će ostati. Dakle, tražili su nekoga tko je toliko pribran da njegovo pero ne ide suprotno od dakle, struje tog potočića u koji su odlučili da pobacaju pera. Prirodni zakon su ovdje nama svima jasni i dakle ljudi traži čudo, traži nešto nadrealno i ovaj moment vam je u kršćanskom svijetu ostao do dan danas, dakle imate ono čudo paljenja, svijeće tamo u Betl, Magdusu i sad ono kao da se čudom upali ljudi. Vidite, ovdje možete prepoznati dakle tu želju i inerciju za čudesima i s te strane. I kaže se da je Zakirija i Salam prihvatio dakle, taj izazov i da je on jednostavno rekao u redu nije problem nikakav, pa su svi ovi pisari, dakle, kompletno to osoblje hrama bacilo je svoje pisaljke, koje su naravno drveta bile, bacilo ih je u, u taj potok, i onda su njihove pisaljke krenule dolje a zakerijaove pisaljka je krenula u suprotnom pravcu negdje se navodi čak predaja da se kaže da su oni tada rekli e ne može ovako ovo nije u redu nismo mi ovo dobro rekli dakle pošto su to malo znači imate skup s jedne strane udruženje imate jednog pojedinca idemo suprotno čije pisalke krenu dolje on će voditi računa miremi, a čije krenu gore neće pa se kaže da su i ponovili a onda se desilo suprotno da su njihove pisalke krenule gore a zakirijao dolje i na kraju su oni smirili jednostavno u, uglavnom shvatili su da je Zekirija i Salam pobjednik i da zekerijau ali i salam u stvari pripada i počast i emanet brige o toj djevojčici, o toj sirotoj djevojčici Merijemi naglašava nejednokratno, nejedno davanje stipendije, ujedno da čestitam i da se zahvalim svim našim slušalcima koji stipendiraju bilo koje dijete, dakle pogotovo koji idu sistemom islamske zajednice gdje su, imaju garanciju da će sigurno te stipendije doći u ruke gdje treba, dakle da neće biti preklapanje stipendije i sve ostalo, dakle svaka im čas na tome, oni u stvari slijede praksu Zekerijali i Salama, to nije jednokratno nego je ovo cijelodnevno, svakodnevno praćenje, briga i nadzor na tim časnim, čestitim djetetom, Merijemom, evo, čija je priča u stvari, kako ste lijepo primijetio, jedine, dakle, počeli još u maminom stomaku, od jednog običnog gledanja ptice kako i kako hrani ptičad, u stvari potiče priča o Merijemi, preko vremena u maminom stomaku, ispod maminog srca, do momenta rođenja na ovom svijet maminog čuđenja, djevojčicu sam rodila misleći mama kao, eto, kao neće ona moći ispuniti svoju funkciju, tako je, nije Merijema ispunila tu funkciju, ona ispunila puno, puno veću funkciju nego što je njena mama i mogla zamisliti, kao što i svaka majka kada rađa djevojčicu, dakle, ne može ni zamisliti kakve sve funkcije će to u njeno dijete, ta njena čerka ispunti u svom životu i tu onda opet dolazimo do sljedećeg detalja. A mi se polako bližimo i jednom dijelu koji smo malo najavljivali za naše slušaoce da će ime zakrijale krijali i Selama pronaći u skoro svakom hrabu, pa bližimo se i toj temi, da i to odgonite. Pa to je vrlo dragocen detalj zato što već da odmah direktno kažem. Dakle, Mihrab je obližje mrijeme prvi susret, prvi pojam mihraba imamo vezan za Merijemu. Dakle, prosto nevjerovatno da sastavni dio svih naših džamija u kontekstu Kur'ana se spominje upravo za ovu čestu ženu Merijemu i zato se i njeno ime nalazi uz Zekerijaha, odnosno u zamjenci u tom smislu, je, ali definitivno se odnosi na nju. O čemu se radi? Merijema je se bila povukla, dakle ona je dobila jednu prostoriju u hramu u Betel Magdisu gdje je mogla se posvijeti badetima, naravno učenju, čitavanju i badetima i ona je izrastala u jednu prelijepu djevojčicu u kojoj je Zekerija svakog dana vodio računa. Međutim, u jednom trenutku kada je ona a, prošla to područje, znate ono, kada postaje širijetski punoljetna Znači, a, u jednom trenutku Zekirija, kada joj donosi hranu, biva u šoku Jednostavno, znači, kad počinje ta njegova briga, u stvari, dešava se upravo u to vrijeme Kad počinje briga, jer on, znate, kao jedna odgovorna, brižna osoba Trudio se da Merijemi donosi najljepšu moguću hranu i sada njegova supruga, dakle, Mirjemina tetka, pripremi tu hranu i ona joj prilazi da joj donese i dan danas imate, dakle, te samostalne te čelije, dakle, imate jednostavno ta mjesta, isposnička mjesta i badeta, on joj donosi hranu i u njenom hrabu, a Merijema imala svoj mihrab gdje je klanjala, gdje je obožavala Laha Đelešanu, onako kako u njemu priliči, u njenom hrabu primjećuje, dakle, primjećuje najljepše moguće voće i najljepšu moguću hranu. A on je jedina osoba koja ima zaduženje da joj donosi hranu, jer ostali muškarci nemaju pristupa Merijemi. Dakle, već ovdje vidite čuvanje Merijemi, odnosno dakle, to, tog njenog djevičanstva, te njene maksimalne zaštite od bilo kojeg muškarca, jer Zekerija je jedini muškarac koji ima pristup dakle, toj već djevojčici, odnosno djevojci, pošto već postoji punoljetna. I on kada dolazi, ostaje, ostaje u Kur'anu njegove riječi. Kullema dehala aleha zekerija al hrabe, vođe da inde harizqa. Svaki put kad god bi zekerija donosio merem hranu, kod nje bi već zatekao gotovu hranu. I onda bi on u čud rekao, kale, ja merimo ena leki hada. O merijama, otkud tebi ovo? Alet mina indi lah. A ona bi reci od Allaha. Znači, Allah Đelešanu je slao Merijemi hranu u njenom mihrabu. I mihrab je mjesto gdje je Merijema obožavala Allah Đelešanu i sve naši, svi naši mihrabi su, da tako kažem, ženski mihrabi. Dakle, vezani su za ženu, za jednu djevojku koja je bila toliko iskrena prema Allah Đelešanu da je Đelešanu je slao opskrbu s nebesa i na kraju kreva i njen sin. Isa, ali i salam, će na kraju kreva u jednoj svojoj posljednjoj dovi tražiti, dakle na zahtjev njeni, njegovih učenika Havarijuna, može li nam Allah Đelšanu spusti trpezu s nebesa oni ne znaju hudi da je Allah Đelšanu već ranije njegovoj majci redovno, dakle svakog dana slavo najljepše moguće voće i hranu a da je, da je, da je to Allahušanu prelako. I Zekerija je bio u šoku u čudu i ovaj ajet i ova uspomena na merijemu i na Merijemin mihrab se kod nas nalazi u svakoj džami i zato mi ponavljamo taj ajet, dakle kaligrafski je ispisan na raznorazne načine, ali uvijek se istom porukom. Dakle, prva stvar žami je i za muškarce i za žene, druga stvar, ženin i badet nije ništa manje vrijedan nego muški čak naprotiv. Dakle, sam pojam mihraba je vezan za jednu ženu za Merijemu stvar, dakle naše je da klanjamo. A obskrba, ili će nam je donijeti Zekerija, ili će nam je u slučaju Meremija Alađelašanu direktno poslati i ovdje vam je Meremijin keramet bio. Dakle, Meremijin keramet, zašto? Zato što je Zekerija bio u čudu. Da zato što u zimskom periodu kada nigdje na svijetu nema grožđa on bi kod Meremije našao grožđa A nije bilo friždera ni zamrzivača. I Zekerija je bio u čudu. Šta se ovo dešava? I zato su ostala ostalo je u Kur'anu, dakle sačuvano do sudnjeg dana, Zekirjavo čuđenje kad on kaže enna leki hada, otkud ti ovo, kako je moguće? Dakle, on kao Boži poslanik, kao osoba koja je već posvećena čuvanju hrama, nema nešto što ima ta djevojčica o kojoj on, brine, vodi brigu, o kojoj vodi računa, a to je dakle Merijema. E, moram s vama podijeliti evo jedan detalj koji sam slušao od kolega i mama koji su završili sa imamskom misijom, sada su negdje drugo ili su čak dočekali penziju ovaj provodeći svoj radni vijek u mihrabu pa su kazali da će i mami u mihrabu uvijek pronaći taj boži rizik tako da se mnogi u tome osvjedočili u najtežim vremenima da gospodar svjetova nikada ono koju mi hrabu ne ostavlja bez riska. Pa divna, di, divna primjer i ja zaista zahvaljujem na tom divnom primjeru i zaista molim Allah Đelešanu da tim mama da dakle, i bereketa i zdravlje i svega ostalog. Ovdje je suština posvjećenosti. Pazite, dakle, Merijema nije, nije e, rođena i nije, nije dakle, došla na ovaj svijet da ima jednu uobičajenu funkciju. Ovdje je očigledna priprema Merijeme za jednu jako, jako veliku misiju, a u cijeloj to emisije nije na posvećenost ovdje od fundamentalnog značaja. Kasnije, dakle, puno stoljeća kasnije će Muhammed Ali Salatu istaći pa će reći da su u ženskom svijetu najvrijednije su, dakle, dvije osobe, dva insana, dvije žene su najvrijednije žene čovječanstva. Dakle, zanimljivo da ne ističe Hazreti Havu, nego ističe Merjemu. Dakle, jako, jako zanimljivo. Našu pramajku Havu ne ističe, nego ističe Merijemu Jako i Hava, dakle majka svi u nas I tako dalje, dakle Ali ovdje Merijema je došla U prvi plan, čak što više, pazite Jako je bio, dakle, Muhammed Ali Selam a, Ludo zaljubljen Da tako kažemo Hazreti Hatidžu Jako, jako, mnogo volio Hazreti Hatidžu Zanimljivo je da Hazreti Hatidžu spominje na drugom mjestu Dakle, ovdje je bilo sad očekivano Da ističe moja žena Hazreti Hatidža Ne, nego Muhammed Ali Selam ide po, po redoslijedu Pa kaže da je među žen, U ženskom svijetu naj insan jeste, znači, uh, Imranova kćerka Merijem i uh, Huvelidova kćerka znači, Hazreti Hatidža, a u drugom hadisu on ističe znači da su to Merijem, Hatidža, onda dodaje Asiju, faraonovu ženu i na četvrtom mjestu dodaje svoju čerku Hazreti Fatimu, dakle od koji potiče Ehlul Bejt koji mi Ehli Sunet jako puno volimo, dakle ništa manje nego ovaj drugi dio muslimanske populacije koji se samo na njih po po pozivaju, volimo i Ashabe i volimo i Ehlul Beyt i ponosni smo na našu Hazreti Fatimu kao jednu od četiri najbolje žene čovječanstva koje su bile, dakle čisto da naši slušalci nemaju nikakvu dilemu, ali ovaj moment mihraba je za mene jedan od krucijalnih detalja, dakle otkriva ga za u njegovom događaju dakle susret sa pojmom mihraba mi susrećemo sa Zekerijaom a još je konkretnije vezan za Merijemu za, njen, za njenu ljepotu ličnosti, za njenu posvećenost i na kraju kreva i za ovu obskrbu koju Allah Đelešanu daje roboma svojim a malobrojni su insani koji su na tom nivou svijesti da znaju da Allah Đelešanu svima već pripremio na faku i malobrojni su insani koji strahuju za svoju na faku, da znate znaju da Allah Đelšanu ono to pripremio, hoće li to biti na ovaj način, na onaj način, hoće li biti manja, veća, dakle, hoće li to biti u slučaju Merijeme, dakle, evo, pogledajte, voće i smokve u vrijeme kada ga nigdje na svijetu nema i tako dalje, dakle, uvijek, uvijek ono što, što je bilo čudno, ona najbolja vrsta hrane ili će nešto drugo biti, dakle, to je sada potpuno u drugom planu. Uglavnom, Zekerija a Zakirija ali isalam, je nastavio voditi brigu o Merijemi godinama, godinama, sve do događaja znači i sa, Isa Is, ali isalamom, ali o tom ćemo, li ako Bog da u narednim emisijama. Međutim, ovdje sad dolazimo do jednog njegovog detalja, znate, znači njegova, ovdje možemo vrlo jasno vidjeti Zakirijahove odnose prema njegovom narodu, koji su jako, jako dobri, on, on, je, znači, imam, on vodi računa o svemu, imate ovdje vrlo jasnu njegovu ličnost, vidite u njegovoj brižnosti spram Merijemi. Vidite i koje je Malađ ono daje kroz brigu o Merijemi. A vidite njegovo čuđenje kada on sa takvim mođezama se čudom čudi što to Merijema ima, a on to nema, pazite. Samo velikim ljudima ne smeta kad vide insana koji ima više nego oni. Samo malim dušama smeta kad vide nekoga koji ima više nego oni, znate. Zekirjao to ne smeta. on se samo čudi i čak mu je drago, kaže, hajde mašala, jer to su vam oni dobri mentori koji sve svoje kandidate potiskuju, jednostavno potiskuje ga naprijed, gura ga, hajde budi bolji, ti možeš još više, za razliku od ovih sitnih duša koje zavide, koje čim vide da ih je neko pretekao, oni zavide, izjedaju se, dakle, kletu, kunu i tako dalje, i tako dalje, ali to su dva potpuno različita pravca. Zekrijava lično se vidi u ovom dijelu i ovdje imate jedan moment kada je on svjestan da njegov život ističe sa stotinu godina života, dakle, bio je dugovječan, i vidi da njegov život prolazi, on vodi računa o toj djevojci Merijemi, a da nema svog poroda. I njegova žena, dakle već smo ispominjali uh, Meremina tetka Esaja ona jednostavno nema djeteta i on nema djeteta i on je zabrinut zato što je već tu primijetio među sveštenstvom među onim svojim rođacima i u Koranu se o tome navodi, dakle primijetio je uh, primijetio je zloupotrebe primijetio je insane koje vjeru koriste kao pologu za svoja postignuća i njega to sad jako jako brine zato što znate kako, pa malte ne sve do ove tačke vi ste imali poslanika s jedne strane i nevjernički narod s druge strane u slučaju zekerijaha imate momenat gdje zekerija među sveštenstvom među potencijalnim nasljednicima vidi one koji bi mogli zloupotrijebiti vjeru i povesti znači ljude u potpuno uh, egoistične svrhe. znači jednostavno da im vjera bude instrument zloupotrebe kako bi stekli neke benefite na ovom svijetu a on zna da ne može ostati čitavog života dakle do, do, do sudnjeg dana tu da mora umrijeti jer sve što je došlo mora proći Svega je toga duboko svjestan I tu vam dolazi na scenu Zakirijahova doba Dakle, on kao Lahov poslanik Dakle, obraća se gospodaru svijetova Pa kaže, gospodaru moj Kosti su mi ronule i glava osjedla A ja nikad nisam a, Kad sam se gospodaru moj a, Obratio i kad sam ti molbu a, Uputio Ostao a, nesretan Bojim se rođaka Svojih po krvi poslije mene A žena mi je nerotkinja Oma kuntu bi duajke rabi šeqija. Pazite, ovu veličinu, ova je jedna od najjačih dova koje sam našao. Jel vi znate kaka, kakav je stav čovjeka koji kaže gospodaru dovi, gospodaru, kad god sam ti dovu putio, ja nisam žalostan i tužan ostao. Jel vam jasno kol, koliko je njegovo priznavanje, blagodati kojima Allah Đelešanu uputio i kakve su to njegove dove bile da su sve, sve mu dove bile primljene. I u tom stanju, znači, on moli Allah Đelšanu, pa kaže podari mi od sebe poklon sina da naslijedi mene i porodcu Jakubovu i učini gospodaru moj da budeš sa njim zadovoljan. Molim vas, većina naših rotelja kada moli Allaha Đalešanu, dakle brašni parova, kada nema dijete, pa moli Allaha Đelešanu, ka, i Arabi daj mi dijete. Pogledajte Zekirjahu u On moli Allaha Đelešanu, kaže gospodaru daj mi dijete i gospodar paralelno s tim učini, molim te, budi zadovoljan sa tim djetetom. Jer kakva vam je sreća imati dijete koji mala Đelešanu nije zadovoljan, na koje Allah Đelešanu srditi, kakva vam je sreća imati dijete koji će ne do Allah sutra psovati Allaha, vrijeđati vjernike, vrijeđati ostale insane ili ako, ako, ništa, da samo kolje mačke ili ugrožava druga živa bića, mislim, ko to uopće od roditelja želi takvo dijete za sebe. Međutim, većina nas, običnih insana, nismo svjesni toga, nego mi znate ono uslijed nedostatka djeteta, molimo gospodara podar mi dijete, zaboravljajući dodati ovu zekerijahu Dovu kojim ćeš ti biti zadovoljen Kaže se da je Zekerija Dakle jednostavno Stotnu godina imao A njegova žena je bila već isto Oronula starica sa 99 godina Kada je preučio ovu dovu I tu se opet dešava Radosna vijest Pošto je već rekao gospodaru Oma kuntu bi duaj keše Gospodar moj, ja ti nikada nisam ruke pružio, dovu ti uputio, a da sam poslije toga žalostan ili tužan ili nesretan ostao. I ovo je svima nama poruka. god od nas uputi dove Allahu Đelešanu ne treba biti tužan poslije toga. I dešava se da Mala odma odmah nakon toga u Suri Merijemu kaže o Zekerija javljamo ti radosna, radosnu vijest da će se dječak roditi i Allah mu daje ime. I kaže ime će mu Jahja biti. A onda imate sad opet jedan moment, imali smo kako Ibrahim Brahim a.s. spominjali smo ga, kad Brahim a.s. ono u čudu pita, pa kaže, gospodaru moj, daj mi, kako ćeš proživjeti mrtve? A onda mala Đalšanu kaže, uzmi one četiri ptice, pa ih sjeci, pa ih rasporedi, o tome smo pričali da ne trošimo vrijeme. Ovdje sad Zekerija, znači uči dovu, on je u čudu, mada se to čudo desilo već ranije kod, dakle, kod Ibrahima i kod care a samo u slučaju Sari se desilo, dakle, direktni njegove pranane, onda Mala Đelšanu šalje odgovor pa kaže i Šare će ti biti to da nećeš moći govoriti Znači, šutit ćeš i samo ćeš pokretima I šaretom ćeš pokazivati ljudima Kako da molitvu obavljaju Dakle, to bio neki nijemi namaz Kod naših imama, znači ako Nešto na taj način, dakle Zekerija ali i selam i čisto i šaretima Ljudima ukazivao kako da ibadete I badite, kako da čini e, dovolj Kako da moli Allahu Đalšanu U tim ibadetima koji su oni imali Po njihovom šerijatu naglašavamo Jer mi smo na šerijatu Mohamed ali i selama A Zekerija je već na šerijatu, evo rekli smo već Suliman, ali Islama kojeg je naslijedio znači i šerijatu Benu Israilčanski poslanika koji su došli poslije njega i zaista nakon te dove se dešava upravo to čudo da čovjek od stotinu godina i njegova žena od 99 godina, njegova žena prvo dobila menstruaciju koja je bila prekinuta decenijama ranije jer jednostavno prirodni zakon su prirodni zakoni i zaista nedugo iza toga dakle njegova žena a, javljamo da je postala trudna i nedugo i zato se javlja njegov sin, koga je Allah Đelšanu u Koranu nazvao Jahja a.s. A u kome ćemo mi ako Bog da kazivati u našoj sljedećoj emisiji. Uvaženi profesore, hvala vam mnogo za izdvojeno vrijeme, za kazivanje o Zekirija a.s. Nadamo se da su i naši slušaoci i gledaoci uspjeli saznati neke nove činjenice, nove stvari koje nisu bile njim poznate ovom Božijem poslaniku i svakako nadamo se da smo se svi ovim okoristili. Hvala vama na prilici i hvala našim slušalcima što su sa Poštovani slušalci, Radija Bir, pratili ste novo izdanje emisije Čudoređe. Danas smo govorili o Zekirija i Hiselamu u društvu profesora doktora Nezira Halilovića. Vi i dalje budite uz vaš Radio Bir i uz emisiju Čudoređe. Esalamu alaikum. Čudoređe, dijaloška emisija o etičkim vrijednostima islama. U trećoj sezoni govorimo o putevima kojim su hodili boži izabranici i porukama koji su dostavljali u društvu sa doktorom Nezirom Halilovićem. Čudoređe, petkom u 10 sati. Urednik i voditelj Edin Hamzakadić.